Danas je odluka PIXSELL-a da se sprječava i financira to bi možda bi u Sloveniji i neki pravi stručnjaci tumače da je to zapravo potvrda da je percepcija legalizirana. Dakle, ja nisam pravni stručnjak, ono što znam da ćemo uskoro imati slučajeve bolesne djece gdje će cijela Hrvatska skupljati jer se njima neće financirati niti liječenje, ne znam, u Americi ili negdje izvan Hrvatske. Generalno, naš zdravstveni sustav je u velikim problemima. Pitao me jučer jedan novinar, kaže, zašto smo imali ovoliki broj smrtnih slučajeva za vrijeme korone? Prvo, imali smo ga jer imamo loš zdravstveni sustav. Drugo, imali smo jer imamo manjak liječnika. Sad bi neki maknuli liječnike iz zdravstvenog sustava jer imaju priziv savjesti. Hoće li oni možda obavljati ginekološke preglede? To bih postavio pitanje onima koji žele maknuti te liječnike iz zdravstvenog sustava i na određeni način ih terorizirati. Treće, imali smo problem COVID potvrda gdje smo imali legaliziranje širenja virusa u našim zdravstvenim ustanovama. Dakle, to su sve problemi našeg zdravstva, a sada sam gore ministra Marića pitao, kaže, imali smo ogromnu štetu epidemije na naš proračun. Zašto smo imali to? Pa zbog suludih mjera, zbog zatvaranja, zbog lockdownova, jedina smo politička opcija koja je na to upozoravala na vrijeme, kao što je kolega Troskot rekao, jedina smo opcija koja je na vrijeme upozoravala na inflaciju. Sve su to problemi našeg zdravstvenog sustava, našeg znači HZZO-a i imamo sada slučaj da će se nešto pokriti, nešto se neće pokriti, ali generalno potrebne su nam krupne reforme u zdravstvenom sustavu jer je naš zdravstveni sustav rupa bez dna.